Poštovane dame i gospodo, dobro vam večer. U ime pobjedničke koalicije Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke, Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, Blok umirovljenici zajedno, Hrvatske demokršćanske stranke i Zagorske demokratske stranke, obratit će vam se predsjednik HDZ-a gospodin Tomislav Trbalj. Dobro večer, dragi prijatelji. Sve skupa vas najsrdačnije pozdravljam. Hvala što ste se okupili u ovako velikom broju da zajedno označimo još jednu našu pobjedu. Dakle, osvojili smo 41% glasova, naši politički protivnici, oponenti 29%. Još se broji. Još je i ostalo za prebrojit, kako se razumio gospodina Horvatina, negdje oko 8%. Vjerujem da čvrsto grabimo prema 6. mandatu. I to je veliki uspjeh. Mislim da ćemo kroz neko kratko vrijeme i saznati i potvrditi taj naš 6. mandat. Ali, dragi prijatelji, ovo nije vrijeme za euforiju. Iz nekoliko razloga. Zato jer večeras svi skupa, sjetimo se naših prijatelja, naših sugrađana koji su pogođeni teškom elementarnom nepogodom, poplavom i koji danas žive u uvjetima u kojima ne bi trebali živjeti. Sjetimo se naših prijatelja, sugrađana koji danas borave u nekakvim sportskim dvoranama zato jer su njihovi domovi potopljeni ili razrušeni. Prema tome, ova naša pobjeda je, rekao bih, poticaj svima nama da se još bolje brinemo o njima, a volio bih da vlada posluša pobjednika, to jest našu koaliciju, i da još čvršće krene u rješavanje njihovih problema, sanaciju, dakle, svih šteta koja njima načinjena i da ih što prije svi zajedno vratimo u normalan život, dragi prijatelji. To je prioritet. Drugi razlog je taj što se Hrvatska nalazi u jednoj izuzetno lošoj gospodarskoj situaciji, katastrofalnoj, zahvaljujući neradu ili nesposobnosti onih koji su danas trebali kreirati činjenicu u kojoj bi u Hrvatskoj rastao BDP, u kojoj bi se u Hrvatskoj otvarala radna mjesta, a ne upravo obrnuto. Hrvatska je jedina zemlja u Europi koja ne bilježi rast. 52% mladih ljudi su nezaposleni. U zadnje dvije i pol godine, oko 30.000 mladih ljudi je napustilo Hrvatsku. Prema tome, nemamo razloga za euforiju. Ali zato Hrvatska demokratska zajednica, sa pobjedničkim mentalitetom kojeg ima, jer u zadnje dvije godine mi smo iz jedne, rekao bih, rastrojene vojske došli u opet u poziciju najjače hrvatske stranke, najsposobnije i rekao bih hrvatske stranke koja jedina u ovom momentu ima kompletan gospodarski program i čitav niz projekata koji će Hrvatsku sigurno izvući iz ovih gospodarskih neprilika. Ovo povjerenje naših građana nama je poruka našim političkim oponentima. Dosta je bilo nerada, dosta je bilo improvizacija. Prema tome mi idemo dalje. Na sljedeći korak je pobjeda na predsjedničkim izborima, a nakon toga priprema, vrlo ozbiljna priprema za pobjedu na parlamentarnim izborima. Jer želimo preuzeti odgovornost za svoju domovinu. Zato jer ju volimo, zato jer želimo da se u njoj dobro i kvalitetno živi. Ne želimo doći na vlast zato da bismo dijelili sinekure. Želimo preuzeti vođenje države zato da bi se u našoj zemlji bolje živjelo i da naša mladež ne bi iseljavala iz ove prekrasne naše hrvatske domovine. Prema tome,
Nismo mi ovdje da nama služi hrvatski narod. Mi smo ovdje da služimo hrvatskom narodu i to ćemo kao što smo 90. i 91. godine stvarali i obranili hrvatsku državu. Danas ćemo joj vratiti ponos i vratit ćemo ono što svi žele. Ponos, kad kažem, mislim na svakog pojedinca koji zaslužio radno mjesto u svojoj domovini, a ne da opet iseljavamo od Australije do Kanade. Nikad više se to neće ponoviti, dragi prijatelji. Evo, zato, polako, u nekoliko koraka, kažem, trebale su nam 2 godine da se vratimo u poziciju naše hrvatske stranke, pobjedničke stranke, mi ćemo osvojiti i parlamentarne izbore i vratiti Hrvatskoj u Hrvatsku tamo gdje je mjesto. Hvala lijepa, dragi prijatelji, hvala na vašem optimizmu, hvala na vašem entuzijazmu, hvala svima vama koji ste ove 2 godine sa mnom prošli preko 150 tisuća km diljem Hrvatske, obilazili smo ljude, razgovarali s ljudima. Nismo htjeli biti televizijske zvijezde, nismo htjeli raditi na svojim rejtinzima, htjeli smo raditi za ljude. Htjeli smo raditi za ljude i tako ćemo nastaviti, dragi prijatelji. Zahvaljujem se naravno i svim onima koji su svoj glas poklonili nama. Zahvaljujem se naravno onima koji to nisu, koji svoj glas nisu poklonili nama, poklonili su, rekao bih, jednoj manifestaciji demokracije, mi smo članice Europske unije i tako se trebamo ponašati. Hvala lijepa svima i vidjet ćete, očekujemo naš 6. mandat kroz neko vrijeme. Hvala lijepa. Dragi prijatelji, uprostite, evo stvarno sam imao jedan privid, evo čujem već odzvanjaju zvuku i naše pjesme do pobjede. Ja se zapravo nisam zahvalio svojim dragim prijateljima, našim koalicijskim partnerima, iskrenim hrvatskim domoljubima, ljudima koji se bore za kvalitetu života hrvatskog čovjeka zajedno sa nama. Evo, dragi prijatelji, koalicijski partneri, svima vam se stvarno zahvaljujem i mi idemo zapravo zajedno u daljne pobjede. Hvala lijepo. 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 Hvala lij